Osnovna škola Pećine redovna je osnovna škola u kojoj djeluje odjel za djecu oštećena vida. Pored redovnog školskog programa, učenici na odjel dolaze dva puta tjedno kako bi uvježbali vještinu čitanja i pisanja na Brajlovom pismu te razvijali druga osjetila. Senzorna soba u tome bi im mnogo pomogla. Znači, senzorna soba to je jedan prostor koji može služiti opuštanju, odnosno može služiti tako malo aktiviranju onih koji su možda malo previše pasivni. I sad, što ona sadrži, budući da je to tamni prostor, sadrži neke ugodne svjetlosne stimulacije, zvučne, može sadržavati mirisne, taktilne. Prikupili se humanitarnom akcijom dovoljno sredstava, u školi planiraju kupnju trećeg stroja za Brajlovo pismo. Mi trenutno imamo dva stroja koja su u funkciji, jedan naš stari stroj, jedan koji smo već dobili u sklopu ove akcije donacijom gospodina Nikole Kurtija koji nam je donirao taj stroj. I evo, ako bude taj treći, bit će dobro. S obzirom da 17 djece pohađa odjel iz cijele županije. Klaudija Jugović, učenica je 7. razreda. Najdraži joj je predmet glazbeni, a na velikom humanitarnom koncertu 10. svibnja na Trgu Riječke rezolucije zapjevat će sa svojom omiljenom pjevačicom Mijom Negovetić pjesmu Bajka. Ti si s Mijom već pjevala tu pjesmu, je tako? Da, kad je bila gostina na Dženi. Pa nju voliš, ona ti je baš omiljena pjevačica. Pa da. Veliki humanitarni koncert i ove će godine okupiti poznata imena hrvatske glazbene scene. Izravni prijenos koncerta možete pratiti na kanalu RI i TV Istri, a za vrijeme koncerta u studiju kanala RI bit će uspostavljen call centar u kojem će na pozive odgovarati mnogi poznati pjevači, glumci, sportaši, ljudi iz javnog života. Cilj je samo jedan, sakupiti dovoljno sredstava. Dobili smo službenu ponudu za kompletno opremiti tu senzornu sobu sa svim tim detaljem koji treba nekih 170.000 kuna. Naravno, ako skupimo manje, opremit ćemo onoliko koliko se može, ali kažem, ja bih volio osobno da se skupi tih 170.000 kuna, da je ta soba onaka po ponudi kompletno dizajnirana, opremljena za djecu, ono, sve što im treba. Humanitarnu su akciju danas na Korzu podržali poznati Riječani, zamjenik župana i gradonačelnik. Vjerujem da je ove godine možemo postići još bolji rezultat, dakle i pojedinačnim uključivanjem građana, a pogotovo pozivanjem na eto, ovaj broj, da ga ja ne pogriješim, najbolje da ga svi građani zovu. Trebamo se svako toliko sjetiti oni koji samo malim našim angažmanom mogu puno, puno bolje živjeti i funkcionirati u ovom društvu koje svi skupa dijelimo. Jel? Uoči koncerta od 8. do 10. svibnja na Trgu 128. brigade održat će se i gastro glazbeni dani uz domaća jela, svirku tamburica i klapsku pjesmu. Telefon humanitarne akcije otvoren je od 1. ožujka, te već sada možete doprinijeti uspjehu akcije pozivom na 060 9009.